garage. Sai tu. Tu iza nas, točno. Nek proviri ovdje, imamo mu jedan. Sjebo sam birda. Ostao sam na 16. Ma kak? Kako te ubio sad? Pa Isus me bo, ja ne znam kako u mene uspio sad ubit na letu. Tamla u toj sobi ali? Znam, znam. Gdje je? Bravo. Na nebu. Bogu drago. Što ja vidim? Gdje je ovane? Evo ga tu, pazi Torla, Torla, evo ga ti ga u susjednoj sobi. Gdje je tu, pazi, gdje ga. Nemam. Ovo je meni drugi put u dva dana da je mene neko sa fjusom skinio i to je na retardiran način.